Ona ovih dana svojim obožavateljicama dijeli haljine šakom i kapom. Maja Šuput je s nama, Maja, ili ostalo uopće još koja? Ostalo mi još jako puno haljina u mom ormaru. Obzirom da imam jako puno haljina koje sam obukla samo jedan put, uvijek me srce boli da to, ne znam, nekom dam, da podijelim. To su ono kao unikatne stvari, rađene samo za mene. Većinu stvari je radio Marko Grubnić, to da smo dizajnirao, i uvijek mi je to nekako ono, pa jedno sam to obukla. Međutim, odlučila sam napraviti nekako dobro djelo u ovim vremenima u kojima jesmo, tako da sam 7 dana svaki dan dijelila jednu haljinu, i ono što sigurno moram reći, iako sam danas i zadnje podijelila, da idemo sa giveawayima dalje, bit će toga i još. Rekla si da se ne sjećaš kad si zadnji puta bila ovoliko doma u komadu, pa šta radiš? Vrijeme ne da ne ubijam, nego ga zapravo nemam dovoljno u danu za sve ono što sam ja planirala napraviti. Dakle, ujutro se bavim Instagramom, darivanje, moram se srediti, skockat, naći kadar, naći slike, to sve uploadat, ono, ima tu posla. Glavno bavim se čišćenjem, pročišćavanjem, osvježivanjem stana. Nakon toga učim talijanski i onda je već večer i onda moj muž uči kuhati, a ja mu asistiram. Baš sam pogledao, prošlo je, vjerovala li ne, točno godinu dana od tvoje zadnje pjesme Dođi mami. Hoće li biti nekad uskoro i neka pjesma za odrasle, a ne samo za djecu? Pjesma za mene, a ne za djecu. Dječji album je bio prošle godine i s tim sam se aktivno bavila i bavit ćemo se i dalje. Samo da napomenem mladim mamama da sve pjesme sa dječjeg albuma možete slušati i na YouTube-u, jer za svako od njih postoji i crtić. Dakle, djeca uče jer su pjesme edukativnog karaktera, a usput i gledaju crtić, tako da je jako cool. S tim ćemo se baviti opet kroz 2-3 mjeseca s jednom novom verzijom, ali sad je na redu, da, i pjesma za nas odrasle. Pjesma je spremna, pjesma je gotova, nije spot gotov, inače da je, već bi ja to pustila, ali pošto nemamo spota, a ne možemo ga ni snimiti, pričekat ćemo bolje dane, ali bitno je da pjesmu imamo. A ovo pitanje ti postavlja, pazi ovo, Luka Basi. Draga Majo, mene zanima što se ti nešto najluđe dogodilo na nekoj svadbi, neka anegdota, ajde da čujem. Ja sam ti obećala i uvijek obećajem mladincima i gostima da ono što se dogodi na svadbama na kojima ja pjevam, da to ostaje zauvijek tajna, jer se dešavaju čudne stvari na tim vjenčanjima. I onda ispadne da ja to kao nešto cinkam, jer uvijek ljudi pitaju intervjuima šta se dogodilo. Tako da ja više ne govorim šta se dogodilo, ali vjerujte mi, mogli bi napisati jednu podeblju knjigu ljubosti. A baš sam se ponadao, ništa, drugi puta obavezno. Ljubimo te i pozdravljamo, bok! Hvala vama, budite doma, volim vas, volite vi sebe i druge i vidimo se vrlo brzo. Pusa!